odlaziš. Ne zanima me kome ćeš u ovoj kišnoj noći svratiti. Uprljati dom mokrim cipelama, razgovorima. Zabrinuto je vrijeme u velikoj čaši na stolu. Zašećerene su osude. Njihov vrh, dno je duše. Molim te, nestani što prije. Izgubi se tamo odakle si stigao. U mojim snovima. Sve smo rekli. Noć je ova kao tvoja cigareta. Uzalud ju čuvaš od pepela. Hajde, ispij svoje prvo piće sa posljednjim zbogom. Doista ne želim znati na koju stranu svijeta odnosiš bademe u očima, obličje mog srca. Utamljeno je. Ispod mog šešira i kišnog ogrtača. Prije nego novo jutro osvijetli tišinu što ostaje, zatvori sa sobom vrata i pusti da započne vječnost. Moja vječnost.